Svaki potres nosi neke svoje posljedice, jednako kao i svaki požar, ali u suštini uvijek ukoliko se stvari odbiju kako treba na dobar način, to bude samo jača polazišna osnova za dalje. Tako da vjerujem da će unutar Domovinskog pokreta doći na određeni način do iščišćavanja nekakvih stavova, do jačanja kohezije, da će ta platforma biti dovoljno jaka i zapravo zdravija da nastavi i potegne dalje. Jer svaka organizacija, pa tako i Domovinski pokret, kad dođe do ovakvih stvari, kad imate sudar dvaju svjetova, različitih koncepata, dobro je da se vidi zapravo što tu prevladava i koji je zapravo onaj pravi, jer ne mogu postojati dva koncepta unutar jednog tabora, dvije različite struje, odnosno moguće je u predizborno vrijeme, ali nakon izbora, znači, to jednostavno ili se mora kuhati u isti rog ili stvar se mora raspasti. Dakle, svi mi kojima je stalo Domovinskog pokreta ćemo gurati to u smjeru da se nastavi puhati u isti rog. Dakle, podsjetit ću da smo ostvarili izuzetno dobre, kvalitetne rezultate. Kad imate dakle, više tabora stranačkih ili pak kad nemate, onda opet bude otužno ako je sve jednolično i praktično ispadne da nema drugog mišljenja, da svi mislimo jednako, a to nema šanse, jer jednostavno nas pet u prostoriji nema šanse da sve mislimo jednako, tako da rekao bih da su sigurno u određenim slučajevima, pogotovo što se tiče napada na Čipu Mlinarića, da se definitivno crta ta pomakla i da je tu oboreno puno toga. Na kraju svjedočili ste svi aferama, najpoznatija je vama i najinteresantnija ova o Ferrariju, ali čemu takva afera i čemu ona milje ljudi koji je bio tamo. Dakle, svako tko je iole promišlja pozitivno, jasno mu je da je ono bila jedna ozbiljna operacija, kako sam rekao u startu, koja je imala za cilj dovesti do toga da se ne priča o izbornim pobjedama i uspjehu Domovinskog pokreta, nego da se priča o Ferrariju i o krim miljeu, odnosno o pozadini ljudi koji su bili tamo. Opet ću vam reći, apsolutno nemam problem ni sa jednim imenom i prezimenom, pa ni s imenom i prezimenom Marija Radića, ali ostajati u društvu ljudi koji pakiraju Stipe Mlinariću je nešto što je apsolutno i to na temi istraživanja i procesuiranja ratnih zločina, otkrivanja masovnih grobnica, je nešto što nisam ja, što je meni strano, s čim se ja ne mogu poistovjetiti cijeli politički svoj život i karijeru, se borim protiv tih stvari, odnosno za otkrivanje, za procesuiranje, za vrijednosti Domovinskog rata i jednostavno politika koja ide na te stvari, na te vrijednosti je nešto što nije moja politika. Tijek izbora je u domeni Središnjeg izbornog povjerenstva, dakle povjerenstva koje čine pet članova koji su izabrani jednoglasnom podrškom cjelokupnog predsjedništva, tako da je u njihovoj domeni sam postupak provedbe izbora, a sve drugo ide svojim tijekom, tako da sam siguran da ćemo evo u subotu imati demokratske, fair i korektne izbore, što i je zapravo glavna namjena tog Središnjeg izbornog povjerenstva, takozvanog SIP-a, i da ćemo nakon toga moći ući u sljedeći ciklus pred kojim se Domovinski pokret nalazi. Iskoristit ćemo cjelokupan ovaj proces za izlazak jačeg Domovinskog pokreta. Tko i što će tu raditi, kako će se postaviti, to moraju na kraju krajeva reći i svi ljudi koji će biti i koji jesu uključeni, a na kraju krajeva i svi skupa, uključivši i mjerodavna tijela stranke. Dakle, moja namjera je bila i je, kako sam rekao, stvaranje Domovinskog pokreta kao jedne autentične hrvatske stranke koja prvi put neće biti lutka na koncu nikakvih ljudi iz pozadine koji pokušavaju upravljati sjene,